Ja sam snaga koja stvara obilje. Svaki moj dah privlači novac i mogućnosti. Ne čekam dopuštenje. Ja sam arhitekt svog života i svoje slobode. Moje misli su magnet za rješenja. Moju dušu prati luksuz. Moju energiju prati moć. Ono što želim nije privilegija. To je moje prirodno pravo. Dok drugi sumnjaju, ja djelujem. Dok drugi odustaju, ja osvajam. Svaki izazov je moj odskočni kamen. Svaka prepreka moj teren za rast. Novac mi dolazi jer ja posjedujem viziju, disciplinu i strast. Ja sam žena koja mijenja pravila igre i piše vlastitu sudbinu. Ne bojim se rasti. Ne bojim se biti moćna. Ne bojim se imati sve što zaslužujem. Ja sam zakon svog života. Svijet se prilagođava meni, a ne ja njemu. Svaka prepreka je moja igračka, a svaki strah je gorivo za moju snagu. Ne tražim sreću, ja je stvaram. Ne čekam prilike, ja ih kreiram. Novac i moć me prate, jer ja idem gdje drugi nisu hrabri. Luksuz nije opcija, to je pravilo. I to je snaga koja razbija granice. Dok drugi govore ne može, ja kažem gledaj me. Svaku riječ koju izgovorim gradi moju imperiju. Svaka akcija pomjera planete. Ja sam magnet za obilje, luksuz i slobodu. I ništa me ne zaustavlja. Moja energija razdara sumnje i strahove drugih ljudi, a i moje vlastite. Vibriram luksuzom. Sada zatvori oči, udahni duboko kroz nos, izdahni kroz usta. Osjeti kako ti energija ulazi u tijelo. Zamisli da stojiš usred svjetla koja sija, toliko jako da razbija tamu oko tebe. Svaka afirmacija koju izgovoriš puni tvoje tijelo snagom. Ja sam zakon. Ja sam moć. Ja biram sve što želim. Ja vibriram luksuzom.
Zamijeni svaku sumnju osjećajem sigurnosti, moći i obilja. Sada vizualiziraj život u kojem novac dolazi sam od sebe. Vrata se otvaraju, ljudi ti vjeruju i svaka tvoja akcija stvara rezultat. Udahni snagu. Izdahni sve staro. Stvaraš novu realnost. Osjeti sebe novu sa novom energijom. Taj novi svijet je tvoj i ti to znaš. Sve što zamišljam mogu ostvariti, jer moć je u meni i moja misao stvara stvarnost. Granice ne postoje, prepreke su iluzija. Ja mogu apsolutno sve što odlučim. Sada znam da moj oblikuje svemir i ja biram život obilja, moći, luksuza i slobode.